Vrijeme je za naše prvo nedjeljno druženje u osebujnoj veljači s polaznicama studija za pjevanje, ples i scenski govor Perlice. Osim što je najkraći mjesec u godini, veljača je jedini mjesec ženskog roda. Ime joj u mnogim stranim jezicima dolazi od latinske riječi februm, što znači pročišćavanje. Naime, u starom rimskom kalendaru svakog 15. veljače održavao se ritual pročišćenja od grijeha zvan februa. U hrvatskom jeziku nije posve jasno zašto se veljača tako zove, ali se pretpostavlja da označava sve dulje dane koji postaju veći, odnosno velji. A stari hrvatski nazivi za ovaj mjesec su i svečen, prema blagdanu svječnici, zatim veljak i svićan. A u narodu se veljača još naziva i veljača prevrtača, zbog vremena koje u tom mjesecu često mijenja svoju čud. Simboli veljače su ljubičica i jaglac. A nas će u današnju avanturu povesti jedan ponosni puran. Iako postoje brojne predrasude, riječ je zapravo o inteligentnim, osjetljivim i izrazito društvenim životinjama. Međusobno stvaraju trajne društvene veze i znaju biti vrlo ljubazni. Po nekim postupcima su prilično slični psima. Istina, može se činiti da se purani prave važni, ali to čine iz istog razloga i na način kao paunovi. Napušu svoja tijela i šire razrađeno perje kako bi privukli partnericu. Znate li da je svojevremeno jedan od osnivača Sjedinjenih Američkih Država predlagao da divlji puran bude nacionalna ptica, a ne orao? U jednom pismu svojoj kćeri je naveo da je orao ptica lošeg moralnog karaktera, dok je puran ptica mnogo uglednija, ptica hrabrosti. Također bile su to svete ptice u drevnim meksičkim kulturama. Maje, Asteci i Tolteci nazivali su ih i pticama dragulja. A u Europu su uvezene iz Amerike u 16. stoljeću. Što se tiče naših krajeva, pouzdano se zna da su u Hrvatsko Zagorje prvi purani stigli 1523. godine kao dar talijanskog biskupa Geraldinija tamošnjim samostanima. A kako su te životinje ušle u život ljudi, što ih karakterizira i što od njih možemo očekivati kad ih sretnemo, saznaćete u nastavku uz maštovite stihove. Dvorištem kružim, rado se družim, puričem po čitav dan. Sjajno mi perje grimizan vrat, nisu mi ravni ni kralj ni ban. I premda sam pravi farmerski sin, puran sam gizdelin. Pun sam čudesa, na kljunu resa, kao ukras šašavi skup. Druge mi ptice zavide znam, neka sam tukac, al nisam glup. I premda sam pravi farmerski sin, puran sam gizdelin.